Glava 40. A Gospod, opet odgovarajući Jobu iz vihora, reče: Opaši se sada kao čovjek, ja ću te pitati, a ti mi kazuj. Hoćeš li ti uništiti moj sud? Hoćeš li mene osuditi da bi sebe opravdao? Je li u tebe mišica kao u Boga? Grmiš li glasom kao On? Okiti se sada čašću i veličanstvom, u slavu i krasotu obuci se. Prospi jarost gnjeva svojega i pogledaj sve ponosite i obori ih. Pogledaj sve ponosite i ponizi ih i potri bezbožnike na mjestu njihovu. Zatrpaj ih sve u prah i poveži im lice na skrivenu mjestu. Tada ću te i ja hvaliti da te čuva desnica tvoja. A gle, slon kojega sam stvorio s tobom jede travu kao vo. Gle, snaga mu je u bedrima njegovim i sila mu je u pupku trbuha njegova. Diže rep svoj kao cedar, žile od jaja njegovih spletene su kao grane. Kosti su mu kao cijevi mjedene, zglavci kao poluge gvozdene. On je prvo između dijela Božjih, tvorac njegov dao mu je mač. Gore nose mu piću i sve zvjerje poljsko igra se ondje. U hladu liježe, u gustoj trsci i u glibu. Granata drveta zaklanjaju ga sjenom svojom i opkoljavaju ga vrbe na potocima. Gle, ustavlja rijeku da ne teče. Uzda se da će ispiti Jordan gubicom svojom. Hoće li kako uhvatiti na oči njegove? Zamku mu provuči kroz nos. Hoće li udicom izvući krokodila ili užem podvezati mu jezik? Hoće li mu provući situ kroz nos ili mu šiljkom provrtjeti čeljusti? Hoće li te mnogo moliti ili će ti laskati? Hoće li učiniti vjeru s tobom da ga uzmeš da ti bude sluga do vijeka? Hoće li se igrati s njim kao sa pticom ili ćeš ga vezati djevojkama svojim? Hoće li se njim častiti drugovi, razdijeliti ga među trgovce? Hoćeš li mu napuniti kožu šiljcima i glavu ostvama? Digni nanj ruku svoju, nećeš više pominjati boja. Gle, zaluduje nadati mu se, kad ga samo ugleda čovjek, ne pada li?